glavni grad Republike Hrvatske, dom je za preko pola milijuna stanovnika, a među njima i više od 65.000 studenata. Od toga je više od 6.500 studenata Filozofskog fakulteta. U 135 godina svojeg postojanja, Filozofski fakultet preživio je promjenu pet država. Bio je prvi fakultet na kojem je omogućen studij ženama. Preživio je i dva svjetska rata, veliku poplavu 1964. dogradnje i još štošta, da bi danas bio najveća znanstveno-nastavna institucija u Republici Hrvatskoj. Dok si student, brzo prolaze dani, svaki nosi doživljajno. Svako jutro novim šuncem te mami, nova radost liče svoj zon. Jer studentski život je lijep, tra-la-la, briga nas za prazan džep, tra-la-la. Nema problema, ni indeks nije naš prepun baš. Ispit je studentu raj, tra-la-la, znanja i mudrosti sjaj, tra-la-la. Samo da profesor naš bar koji put nije ljud. Filozofski fakultet moglo bi se reći da je sveučilište u malom. A evo i zašto. Filozofski fakultet ima oko 850 zaposlenih i više od 6.500 studenata na 23 odsjeka koji održavaju 42 preddiplomska i 33 diplomska studija u stotinama mogućih kombinacija. Kvaliteta nastave i uvjeti za rad konstantno se unaprijeđuju, pa je od ove godine za nastavu na raspolaganju i 26 novouređenih, moderno opremljenih učionica. Iako se na Filozofski fakultet svake godine upiše više od 1000 brucoša, o interesu i konkurentnosti Filozofskog fakulteta najbolje govori podatak da se od ukupnog broja prijavljenih na razredbenom ispitu upisuje tek svaki četvrti pristupnik. Filozofski fakultet je ne samo najstarija ustanova na Zagrebačkom sveučilištu s kojim dijeli 340 godina kontinuiteta, nego i temeljna ustanova hrvatske kulture i obrazovanja i ujedno i znanosti u području humanističkih i društvenih znanosti. I to ta tradicija i ta veličina nosi ne samo odgovornost, nego nas i obvezuje da budemo i dalje najbolji na tom području. Ja sam došao na fakultet pred 25 godina iz drugog područja i nisam završio Filozofski fakultet, ali ono što je bitno da me fakultet prihvatio, da njeguje interdisciplinarnost i transdisciplinarnost, da možete ovdje praktički raditi na svim područjima znanosti. Studenti koji se upišu moraju prije svega redovno dolaziti na fakultet i dobro se informirati. Dobra informiranost jest preduvjet za lagano studiranje. Dakle, dragi studenti i studentice, redovno dolazite na predavanja, redovno radite seminare, radite i što ranije, međusobno razmjenjujte informacije, nemojte iskrivati jer međusobno pomaganje je temelj laganog studiranja i redovno izlazite na ispite. Studnica, stalno neka zabava. Definitivno profesori, veoma su stručni i osjećam da ono pošto sam došao iz Pule, definitivno dobivam iz predavanja u predavanje, osjećam kako se jednostavno razvijam intelektualno i
to me motivira za daljnji rad. Puno kava. Ljudi, profesori i odnosi profesora prema studentima. Raznolikost ljudi, raznolikost mišljenja, mnogo različitih načina za obrazovanje. Knjižnica. Da, ja se isto slažem da je knjižnica možda i najbolji dio. Znanje, profesori, ljudi, studenti. I ovoga, čisti radijatori, inače katastrofa, bez toga nikako. Raznoliki ljudi, od profesora do studenata, do svega. Well, that they have the option of studying Croatian like real language. You take courses with the practicum and you come every day and so you are part of the university and the Croatian life, sort of. So that I really like. Ljudi. Ona ekipa. Velik dio studija student provede u knjižnicama, a studentima Filozofskog fakulteta na raspolaganju stoje obližnja Nacionalna sveučilišna knjižnica i novoizgrađena knjižnica Filozofskog fakulteta. Knjižnica kojom se ponosimo druga je najveća knjižnica u Hrvatskoj i najmodernije takvo zdanje u ovom dijelu Europe. U njezinom fondu nalazi se preko 600.000 primjeraka knjižnične građe, raspoređenih na 6 katova sa 700 radnih mjesta i 130 korisničkih računala. Uz to knjižnica ima i multimedijsku dvoranu i najmoderniju računalnu učionicu. Sreća. Ludnica. Zanimljivo, jako. Cool. Najbolji. Fenomenalno. Demokracija. Jako dobro. Raznolikost. Tradicija, odgovornost i kvaliteta. Kvazi alternativa. Nema jedne riječi. Nema jedne riječi. Mi za emocije. Hvala vam lijepo na pitanju, apsolutni hit. Genijalno. Marksizam. Genijalno. Sazrijevanje. Osim akademskih aktivnosti, Filozofski fakultet nudi i zavidan broj sportskih programa u sklopu tjelesne i zdravstvene kulture, koja je obvezna u prve dvije godine studija. 30 ponuđenih programa obuhvaća veliki spektar aktivnosti, od aerobika i atletike, preko jedrenja i plivanja, sve do skijanja i veslanja. A za one naročito poduzetne, tu je i šah. O kvaliteti tih programa najbolje svjedoči dugačak popis uspjeha na sveučilišnim i međunarodnim studentskim natjecanjima, po čemu Filozofski fakultet prednjači pred ostalim fakultetima sveučilišta. No priča o Filozofskom fakultetu ne bi bila potpuna bez poglavlja o studentskom životu. Sveučilišna izobrazba, osim formalne, nastavne, uključuje i mnoge izvannastavne aktivnosti, koje kreiraju sami studenti, a studenti Filozofskog fakulteta po svojoj su aktivnosti i brojnosti daleko ispred studenata ostalih fakulteta u našoj zemlji. Mnogobrojne studentske udruge na fakultetu bave se izdavanjem stručnih časopisa, organizacijom tribina i okruglih stolova, organizacijom stručnih skupova i čitavog niza kulturno-umjetničkih događanja, koncerata, izložbi i književnih večeri. Na fakultetu djeluju informacijska služba i ured studentskog pravobranitelja, koji se bave problemima s kojima se studenti susreću tijekom studija, a osnovali su ih i vode sami studenti. Uz sve navedeno, Filozofski fakultet ima i klub studenata, koji služi kao dnevni boravak. Tu se studenti mogu opustiti u pauzama između predavanja, popiti kavu ili sok, slušati glazbu i pročitati novine. Puno dobrih ljudi, puno zagrljaja. Osjećaj ispunjenosti. Filozofski. Sreća je da možete raditi posao koji volite, a Filozofski fakultet omogućuje toliko različitih zanimanja koja će vam biti veselje u životu. Grah kuhani, ne znam zašto. Studirati ono što voliš. Puno toga, ali jedno toga isto, studiranje. Praviti savršen zločin, teže kazneno djelo, teške pljačke.
biti okruženi s ljudima koji su optimistični i raditi posao koji čovjek voli, a time pridonosi zajednici. Dobar parfem i ovoga, lijepe boje i osmijeh. Filozofski. Šta, znaš, šta je sreća za mene? Život. Pa svi mali uspjesi koji se polako dešavaju kada ulažete trud u nešto i da se vaše snovi malo po malo počinju ostvarivati. Kad upalim Omegu na večer i vidim dobre ocjene. Love. U ovom kratkom pregledu spomenuli smo samo neke prednosti studija na Filozofskom fakultetu, a ostale ćete morati otkriti sami. Za kraj ostavljamo vas s rečenicom koju ćete često čuti od studenata Filozofskog. Filozofski je način života. Dobro nam došli.